UFC se vraća na Otok Jas u Abu Dhabiju s još jednim Fight Night izdanjem. U borbi večeri pogledajte okršaj između bivše prvakinje Holly Holm i Irene Aldane u ženskoj bantam kategoriji. U sunaslone borbi rukavice će ukrstiti Charles Jourdain i Josh Koulibao. UFC Fight Night Holm vs. Aldana. Ne propustite u izravnom prijenosu noći sa subota na nedjelju 4. listopada. Samo na Fight Channel Pay Per View.